su se oduvijek pitali zašto sam tužna. Svako jutro se probudim sa osjećajem da sam bezvrijedna. Bojim se svijeta. Bojim se pokazati pravu sebe. Bojim se ljudi kojima je tako lako vidjeti moje greške. Ne želim da gledam sebe kako padam, ali istina je da tonim i gubim se u svojim mislima. Zato pretvaram se da sam sretna. Gradim zamišljenu tvrđavu u kojoj se nalaze svi moji strahovi i nesigurnosti. Svakim danom nastavljam da živim 2 života. Jedan za javnost, uvijek sretna. Naizgled bez ikakvih problema i poteškoća. A drugi, ipak, za kasnije sate u noći kada sam nasamo sa svojim mislima. U tišini. Tišina koja svakim danom postaje sve nesnošljivija i teža. Bitno je pronaći barem neki način da pobjegnemo od svega čega se plašimo. Mislim da je jedini način da uspijemo u tome da imamo prave osobe u sebe. Koliko god da je teško, nije vrijedno odustajanja. Život je roller coaster. A mi smo ti koji odlučujemo da li ćemo plakati svaki put kada idemo prema dolje ili ćemo ipak podići ruke i uživati u vožnji sa svim iznenađenjima koja nas tek čekaju.